Hvala vam što ste došli na ovu medijsku konferenciju, pogotovo vam zahvaljujemo što ste evo došli nedjeljom. Ja sam Lidija Blagojević, koordinatorica sam Hoda za život u Osijeku. Radosno vam predstavljam sudionike koordinacije Hodova za život iz svih hrvatskih gradova i jako sam sretna da smo mogli tu koordinaciju održati evo u našem Osijeku i u našoj Baranji. U Vinkovcima, Varaždinu i Slavonskom Brodu, 14.5. Zagreb hoda za život, 21.5. za život hodaju Splićani i Imoćani, 28.5. hoda Zadar i Ploče. I Osijek će završiti ovogodišnje hodove, Osijek i Sisak hodaju za život 11.6. 11. lipnja. Znači to su svibanjske i lipanjske subote kada će Hrvatska hodati za život. U ozračju ovog strašnog rata u Ukrajini veliki dio volontera Hoda za život uključen je u prikupljanje pomoći, u zbrinjavanje pomoći oko izbjeglice iz Ukrajine. I ovo ubijanje nevinih ljudi koje mi svi promatramo svaki dan na neki način nas osobito senzibiliziraju za potrebu izgradnje kulture života u kojoj se borimo za zaštitu svakog ljudskog života od njegovog početka do njegovog kraja.